Gospodine s vama. Čitanje svetog evanđelja po Ivanu. Ono vrijeme, Pilat upita Isusa, di li si židovski kralj? Isus odgovori, govoriš li to sam od sebe ili te to drugi rekoše o meni? Pilat odvrati, zar sam ja židov, tvoj narod i glavari svećenički predadoše te meni? Što si učinio? Odgovori Isus, kraljestvo moje nije od ovoga svijeta. Kad bi moje kraljestvo bilo od ovoga svijeta, moje bi se sluge borile da ne budem predan židovima. Ali kraljestvo moje nije odavde. Na to mu reče Pilat, ti si dakle kralj. Isus odgovori, ti kažeš, ja sam kralj. Ja sam se zato rodio i došao na svijet da svjedočim za istinu. Tko je god od istine, sluša moj glas. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, promatrajući svoj život i život nama bližnjih, možemo li nekad pomisliti kao da prolazimo neki proces suđenja? Kao da smo se rodili s nekom određenom krivnjom koju trebamo ispaštati. Često moramo nekome predavati račune, pravdati se, na određen način preživljavati suočeni s mnogim različitim mišljenjima koja nekad znaju biti tako isključiva, tako direktna, tako okrutna. Pri tome ćemo možda pokušavati prebacivati pozornost ili krivnju na druge osobe, ali ta pozornost ostaje često na nama. Posebice ako nam u životu dođe trenutak slabosti, nemoći, bolesti, smrti, iznenadnih tužnih trenutaka. Vapijemo od Boga za pomoć, vapijemo od Boga za zaštitu. Tako često se utječemo moliti mnogim svetima, posebice Blaženoj Djevici Mariji, koju danas častimo kao Gospu zdravlja. Danas isto tako slavimo svetkovinu Krista Kralja. I vidite koji nam evanđelski odlomak stavlja crkva pred oči na ovaj današnji veličanstveni dan. Dan Krista Kralja. Trenutak Isusovog suđenja. Ajmo promatrati život Isusa. Ajmo promatrati život Blažene Djevice Marije. Zar ne bi mogli za njih isto tako reći kao da su rođeni s nekom određenom krivnjom, pa trebaju ispaštati. To što je Marija dobila povlasticu postati majkom Božijom, nije joj davalo pogodnosti. Morala je u početku trpjeti optužbu da je Josipa prevarila. Morala je s Josipom bježati u Egipat pred Herodom koji je u Isusu vidio konkurenciju, opasnost. Morali su 30 godina skrivati tko je Isus. Morao je Isus proživljavati da ga u vlastitom Nazaretu odbacuju, da ga žele ubiti. I potom uvijek neki oblik dokazivanja, trpljenja. Vidimo da ni život naših svetinja ništa nije lakši. Ni Blaženoj Djevici Mariji, ni Isusu Kristu. Oni koji su zbilja, Marija je miljenica Gospodnja, tako ćemo reći, Isus je Bog i čovjek, ali ni Marija, ni Isus nisu pošteđeni mnogih sličnih situacija ili čak gorih
nego što je proživljavamo ja i ti, brate i sestra. Je li onda Bog nepravedan? Da nam daje samo kušnje? Da nam daje samo nevolje? Ne, brate i sestra. Bog je darežljiv. U tolikoj mjeri da dajući slobodu svakom čovjeku, ostavlja mogućnost tom istom čovjeku birati. Hoću li s tom slobodom učiniti nešto dobro, nešto korisno, nešto s puno razumijevanja, nešto u čemu će to moje sudjelovanje u slobodi pridonijeti jednom općem dobru, općoj radosti. Ili ću možda zbog nekih svojih razloga tu slobodu zloupotrijebiti i činiti loše, zlo. Prvenstveno drugome, a naravno i sebi. Bog poštuje slobodu svakoga od nas, ali zato daje poticaj. Da u okrutnosti ovoga svijeta Isus bude prvi znak dobrote. Marija da bude prva pratiteljica te dobrote. I onaj koji je prvi znak dobrote, u najvećoj nevolji, on je mir. On je radost. On je ljubav. I Marija u najvećoj nevolji je potpora. I zato ništa nije čudno da u prekrasnim mnogim imenima, atributima blažne Djevice Marije imamo i taj da ona Gospa uzdravlja. Da ona svojim blagim pogledom nam daje nadu da nismo od njezinog sina napušteni, ali ga trebamo slušati, ali trebamo s njim surađivati. Riječi koje čujemo u današnjem evanđelskom odlomku, riječi su tog procesa Pilata prema Isusu. I on ga pita na osnovu te optužbe, ti li si židovski kralj? A Isus kaže, e da sam ja kralj, onda bi sigurno imao ko će me braniti. Vidite, brate i sestro, trenutka u kojem bi trebali promijeniti pozornost. Umjesto početne osude i reći, ma kakvi su to bili Isusovi pratioci, da Isus ostaje sam pred Pilatom da ga sude. Svi su se razbježali. Gdje je onih 5000 koje je on nahranio? Gdje su one tisuće koje je ozdravio? Gdje su one tisuće tisuća koje su ga slušali? Nema ih. Gdje su oni koji su klicali Hosana Davidovu sinu? Nema ih. Uvukli su se u mišije rupe. Nemamo od toga ništa. Žaliti se i ljutiti na mrtve ljude. Trebamo se žaliti i ljutiti na sebe i oko sebe, jer možda ni ja niti ne bi bolje učinili kada bi danas Isusa trebalo braniti. I Bog to zna. Ali opet pokušava i kaže, ma ja vjerujem da ti možeš i bolje. Brate i sestro, možeš i bolje. U potrazi za svojim i tuđim zdravljem možeš bolje. Možda ne možeš sve riješiti, ali možeš svojim razumijevanjem, svojim zagrljajem, svojom blagom riječju, svojom spremnošću pomoći, možeš učiniti mnogo toga. Možeš ublažiti bol. Braćo i sestre, i naša župa, i naš grad pati zajedno sa čitavim našim narodom uslijed ove nemile pandemije u kojoj ima svatko svoje mišljenje. Neki će suočeni sa okrutnošću te bolesti reći da je to teško, neki će reći da je to sve izmišljeno, svatko ima svoje mišljenje. Ali kada bi jedni drugi posvetili pozornost onima koji su bolesni, samo posvetili pozornost onima koji su bolesni, onda bi puno manje vani bučili, a iznutra svjedočili. A to nam treba, brate i sestro. Treba nam trenutak u kojem ćemo, iskazujući razumijevanje jednim drugima, postati liječnici.
spremno pomoći jednim drugima i postati ono osoblje koje ljude ohrabruje, tješi. Ako nam se u nekom trenutku nešto dobro namjerno savjetuje, koliko možeš učiniti? Nikad s ovog mjesta nisam određivao ko će kako učiniti, hoće li se cijepiti, neće se cijepiti. Svatko od nas donosi za sebe svoju odluku, ali iza te odluke treba stati. Ja sam odlučio tako, to je moja posljedica. Nitko mi za to nije kriv. Nitko mi nije kriv ako sam ja nešto odlučio ovako ili onako. Ali što se zna dogoditi, brate i sestra? Promjenjivost. Čas jedno mišljenje, čas drugo mišljenje, čas ovako, čas onako. I najveći kritičari, kada brod počinje topit se, hvataju se za slamke spasa. Bog to nije. Marija to nije. Bog i u najvećoj nevolji ostaje uz čovjeka. Marija i u najvećoj nevolji ostaje uz čovjeka. I stvara pojas vladanja srcima ljudi. Marija stvara pojas zdravlja među ljudima. Zdravlja dobrih međuljudskih odnosa. Zdravlja lijepe riječi. Zdravlja lijepog pogleda. To je, brate i sestro, naša epidemija koja nam treba u pozitivnom smislu riječi. Hoće li Krist u nama pronaći svoju braću i sestre? Hoće li Marija u nama pronaći svoju ljubljenu djecu? Hoćemo li mi koji se volimo zvati velikim vjernicima, kršćanima, katolicima, hoće li Bog u nama pronaći vjere? Hoće li pronaći u nama želje za zdravljem ljudskog odnosa? To ne ovisi o Bogu, brate i sestre. Bog nam daje slobodu. I ta sloboda je naša odgovornost, ne samo povlastica. I upravo u onolikoj mjeri, koliko budemo u tom našem suđenju života zauzeli Kristov stav postojanosti, jakosti, onda ćemo zbilja moći s Kristom ponoviti da ja sam dijete Božije. Ja sam se zato rodio i došao na svijet da svjedočim za istinu. I tko je god od istine zajedno sa mnom sluša Krista i Mariju.